Pozdrav, dragi prijatelji, prije svega prijatelji sporta. Pozdrav u još jednom izdanju emisije Sport nedjeljom. 656. izdanje, 16. sezona i bit ćemo vrlo kratko. Naravno, naš producent i režija će kratko pokazati nešto što vas očekuje, a to je novi studio u novo ruhu sporta. Nedjeljom ćemo za tjedan dana, a sada zaista terenske, vrhunske teme. Neven Spahija naš je glavni gost. To je košarkaški stručnjak čije se ime, u stvari čije ime itekako, kako kažu u Dalmaciji, piza, čija se riječ itekako cijeni, a čije se znanje itekako traži od Kine, bogate Kine, pa do naravno neprikosovene Amerike. Čućete što kaže Neven Spahija o čelnicima Hrvatskog košarkaškog saveza. Do čega smo došli, kažu košarkaški stručnjaci, kada u utakmicama gubimo i od Švicaraca. Eto, mislim da smo nekako zaokružili jednu priču. Ko je tome kriv? Koja je budućnost hrvatske košarke? Sve to sa Nevenom Spahijom, a neće to biti jedina tema. Pričat ćemo o tekvandou, predstavit ćemo Mateju Jelić, sjajnu našu tekvandoisticu, govorit ćemo o boksu, o malom nogometu, a Zagrebački nogometni savez nakon zagrebačkog potresa i doslovno što su ljudi bili iseljeni i raseljeni diljem metropole, dobili su nove svoje prostorije u sklopu stadiona u Kranjčevićevoj ulici. A tamo su bili svi, od Čire Blaževića, predsjednika Zagrebačkog nogometnog saveza, čelnih ljudi grada. Budite s nama, ide Head i zaista ćete uživati u prvoj temi, a ona će biti košarka. Da bi imali pravi uvid u hrvatski sport, morate biti informirani. A to vam je najjednostavnije napraviti na jednom mjestu. U programu Sporta nedjeljom, uz dobar ručak, pravo društvo, bez šaltanja raznih internetskih platformi, gdje je domaći sport, naravno, sporedna stvar. E sad kad znate gdje nije sporedna stvar domaći sport, a tako je već 16 godina u Sportu nedjeljom, onda vam nudimo nogomet, košarku, tekvando, boks i još mnogo toga. Analiziramo što je pošlo po zlu našem prvaku u dvoboju sa West Hamom u Europskoj ligi. Bićemo i sa akterima otvaranja novih prostora Zagrebačkog nogometnog saveza, a sugovornika Mali milion takvo profila za prste polizati. Posebno smo ponosni i počašćeni ekskluzivno za vas donijeti veliki intervju s našim najboljim košarkaškim trenerom kojeg će, vjerujemo, u HKS-u malo više slušati. Riječ je o Nevenu Spahiji, a otvorili smo brojne teme koje tište našu košarku. Učinila nas je ponosnim, otvorila žetvu medalja na olimpijskim igrama u Tokiju. Naša ponosna tekvandoistica Mateja Jelić, naš je gost. Biće riječi o boksu, malom nogometu, košarkaškom klubu Furnir. Ljudi, idemo s prvom temom, kreće 656. izdanje Sporta nedjeljom. Na startu Europa lige Dinamo nije uspio doći barem do boda. West Ham je bio apsolutno konkretni takmac i zasluženo uzeo bodove u Maksimiru. Promatrajući utakmicu, a ne ulazeći u taktičke zamisli oba dva trenera, jer razvoj situacije ipak na kraju odlučuje noga, odnosno noge i glave pojedinaca. Premijer liga je ipak Premijer liga. Brži, jači i eksplozivniji, da ne kažemo i točniji. Slušajući post-festivne utakmice od strane oba dva trenera, dojam da su se Englezi jako dobro pripremili za našeg prvaka. Tottenham je bio obrazac kako ne igrati protiv modrih. David Moyes dobro je pripremio svoju ekipu, sjajno detektirao slabosti trenutne Dinama i rekli bi lakše od očekivanog došao do troboda. Ja jako poštujem Dinamo i njihov način igre. Stalno imam u mislima njihovu pobjedu protiv Tottenhema 3-0. Onda su igrali odličnu igru, pa sam očekivao nešto tako i danas, stalno mi se to vrtilo po mislima i znam da mogu igrati na tako visokoj razini kako su onda igrali. Igrali smo u zadnje vrijeme s mnogo timova, tako da s vremenom i mi postajemo sve bolji u zadržavanju lopte i mislim da nam je to pomoglo večeras. U drugom polu vremenu su nam ostavili dosta otvorenog prostora, pa smo tako i uspjeli postići zgoditak, ali Dinamo je odličan tim i znao sam da ćemo morati biti borbeni večeras ako želimo pobijediti. Pričati o neforsiranim pogreškama koji su kumovali golovima Čekićara i Kevinu Teofilu, već je ispričana priča koja sada stvarno ide u smjeru ono, dečko, što je s glavom? Krznaru je najteže, ali snosi i on naravno dio krivice. Postavka ekipe od starta sugerirala je na neki način opću opasnost gotovo kod svakog ozbiljnijeg napada gostiju. Ivanušec ne može sam. Petković igra neku sporu utakmicu, onu
znate, nekada davno. Oršić još nije pravi, bokovi bili nemoćni, a obrana, rekli smo. Slijede dani rekuperacije za Dinamo, preskače se ova runda i derbi s Hajdukom, dovoljno vjerujemo da sabiranje dojmova i za liječenje bolesnih. Mi vidimo svoju šansu već u sljedećoj utakmici u Belgiji, isto tako i na gostovanju nakon toga protiv Rapida. Tek je početak, sigurno da nije ugodno biti poražen kod kuće u prvoj utakmici, ali bez obzira na sve što smo sad spominjali, ima tu i puno stvari za koje se možemo uloviti i vjerujemo da ovaj Dinamo može ponoviti sve ono što je ponovio i prošlih. U Europa Ligi je još 15 bodova. Možda već sljedeća utakmica je prilika da Dinamo vrati onaj stari europski sjaj kojeg smo zaista očekivali, kojem se naposljetku i West Ham nadao u Maksimiru. Englezi vjeruju da će pak u premiershipu imati što kazati u ovoj sezoni. Vidjet ćemo. Za kraj Nikola Vlašić. Svi moramo biti zadovoljni jer je naš reprezentativac igrao gotovo 70 minuta, iako bez značajnijeg učinka. Mislim da je to malo veći nivo nego u Rusiji i do sada sam bio i mislim sve na malo više nivou, pa kad se to skupi to je opet velika razlika, tako da očekujem jednu jako dobru sezonu za nas i za sebe. Od Nikole Vlašića u klubu očekuju dobre stvari. Moez ga vidi na sve tri pozicije, i lijevo i desno i u sredini, naravno prema naprijed. Dobra je to stvar za našu reprezentaciju. Ali ipak na kraju, kako stoji ona stara, veže konja gdje ti gazda kaže. Vlašić je dio ekipe West Hama koji očigledno baštini parolu i potporu političkom i društvenom pokretu, ono, kroz klečanje Black Lives Matter. No, ako je stav hrvatskih reprezentativaca i naših igrača da se ne kleči. Zanimljivo bi bilo vidjeti što bi engleski mediji javnost rekli, ako bi se uopće usudili Vlašiću, da je recimo ostao dosljedan reprezentativnom stavu. Da, hrvatski igrači ne kleče. Uglavnom, postoje i drugi načini kojima se iskazuje ili pijetet ili poštovanje za nešto ili nekog. Klečati trebaju prije svega oni koji stoje iza raznih gadosti kojima truju ovaj svijet i odnose među ljudima. No kao što rekao smo, promjena stava kod Nikole Vlašića očigledno sve ima svoju cijenu. Ipak nešto Nikola je i u kičmi. Godinu i pol prošlo je od zagrebačkog potresa. Brojni sugrađani danas muku muče s obnovom koja ide sporo i gotovo nikako. Dok naš, kažemo tako, običan svijet naslonjen na odluke grada i države, oni koji su najviše stradali, dočekuju drugu jesen pod tuđim krovovima, sportaši, nogometaši ujedinjeni su u muci i pomažu jednim drugima. Tako i Zagrebački nogometni savez, nakon što je morao iseliti centar Zagreba, svoje nove prostorije otvorio prije koji dan i predstavio javnosti. Riječ je o kvadratima neiskorištenim u okviru stadiona u Krančevićevoj ulici. Uz dogovor s gradom, pomoći Hrvatskog nogometnog saveza, administracija ZG Nogometa opet ima krov nad glavom. Otvaranju su nazočila brojna nogometna imena, a predsjednik saveza naravno bio je posebno sretan. Ali evo, uz puno energije, truda, pomoći grada, uspjeli smo uložiti u taj stadion, napraviti jedan, ja bih rekao, sigurno jedan od najreprezentativnijih prostora u sportu što se tiče grada Zagreba. 360 kvadrata je na usluzi svim dionicima Zagrebačkog nogometnog saveza, gdje mislim da su adekvatni uvjeti za rad, za dogovore, sastanke, stvaranje, još bolji zagrebački nogomet. A ja se nadam da će to biti motiv gradu i svim drugim dionicima da upravo i na ovoj lokaciji pokušaju napraviti jedan stadion, jer nije upitno i to uopće ne treba dvojiti, da Dinamo i Maksimir treba srušiti, obnoviti, napraviti nogometni stadion, ali kad Dinamo negdje treba igrati ako se taj stadion sruši, mislim da je upravo idealna lokacija za to. Pa meni osobno je jako drago da je konačno nakon skoro dvije godine od potresa lutanja Zagrebački nogometni savez dobio svoj prostor. Ovo se samo jednim dobrim planom može napraviti jedan stadiončić za grad Zagreb, adekvatan za strašno puno priredaba, prvo nogometnih normalno, a onda i drugih, i da na koncu dobijemo jedan reprezentativni mali stadion. Da, stadion. Kako na sve to skupa gleda nova gradska struktura? Luka Korlajt, dogradonačelnik, bio je na otvaranju. Kapacitet ovog stadiona bi se mogao, to je mali stadion, 8 do 8,5 tisuća gledatelja, ali i kao takav ima, mogao bi... Zadovoljava standarde. Tako, zadovoljava standarde Lige prvaka, dakle na njemu bi se mogle održavati utakmice. Isto tako ako krenemo u rekonstrukciju ili izgradnju novog Dinamovog stadiona. Samo po sebi, da. Tako, samo ga preselimo privremeno ovdje. Jako lijep stadion, meni jako drag, ja sam na njemu trenirao ne nogomet. Ovo što smo danas vidjeli, prostorije Zagrebačkog nogometnog saveza, meni uloženo je 1 milijun kuna. To je doista prostor dostojan
sportaša i sportskih djelatnika. I grad Zagreb je u proteklom periodu, dakle od 2017. do 2020. uložio čak 75 milijuna kuna, između ostalog i u ovakve adaptacije i preinake. Kako Tomislav Tomašević i ljudi oko njega vide sport grada Zagreba? Milan Bandić bio je pobornik sporta. Kako će biti sada s novom strukturom? Vidimo Zagreb kao sportski grad, kao grad koji promovira, koji potiče i vrhunski sport, ali i rekreativni sport. Dakle, to smo komunicirali u kampanji, to ćemo raditi na tome i dalje. Isto tako znate, s druge strane, da smo ulaskom u grad, u njegove financije, uvidom u njegove financije, naišli na ne baš bajnu situaciju i morali napraviti rebalansiranje svih stavki, pa tako i stavke Ureda za sport, ali to ne znači da se dugoročno gledajući nećemo rekuperirati i početi sa značajnijim ulaganjima na sportu. Jako nam je to važno. Dinamo i stadion. Dokud se tu došlo? Dinamo stadion, uza svo dužno poštovanje prethodnim njegovim upravama i projektantima koji su ga projektirali i gradili, je zapravo ispao jedan Frankenstein na kraju. To je, ima puno dijelova koji su sami za sebe ok, ali zapravo to je jedan aglomerat koji više koji izgubio zastrašuje svoju koherentnost. Mm-hmm. Tako. Prije izbora je, dakle, prethodna gradska uprava je spremala se raspisati javni arhitektonski natječaj za novi Dinamo stadion. Oto Barić i ekipa, da. Oto Barić je radio neke radio studije, nešto drugo, ali, studije, ali trebao je biti natječaj. Tako natječaj. Mi isto mislimo da treba provesti natječaj, to je najdemokratskija metoda koja uključuje sve zainteresirane dionike i radit ćemo na tome. Taj tekst natječaja, ja imam uvid u njega, njega bi trebalo doraditi malo, možda malo smanjiti obuhvat, koncentrirati se na sam stadion, mm-hmm, vidjeti da li doista rušiti pa graditi abo ovo ili zadržati neke dijelove i dograditi. To sad treba neka studija isplativosti pokazati. Naravno, ja sam pričao sa čelnicima Zagrebačkog nogometnog saveza i Hrvatskog nogometnog saveza, oni su naravno za tabulu razu, dakle za kretanje iz početka. To je sigurno najjednostavnije i rješenje koje dugoročno bi trebalo da donosi stadion koji je sigurno u oblikovnom i prostorno funkcionalnom smislu bi bio najbolji. Jel? Ali evo, mislimo na to, jako nam je to važno. Svjesni smo da je Dinamo i sam stadion, da su to ikone grada i to, evo, kažem, prvo revizija tog teksta natječaja, a onda i vrlo skoro natječaj i model financiranja isto tako. Nije samo stvar provesti natječaj i dobiti neki lijepi projekt. Pitanje je isto i gospodarenja tim prostorom. Dakle, tu će sigurno grad i ustanova Dinamo, dakle, morat doći do nekog, dakle, ko će uopće graditi taj stadion, da li je to, dakle, neka sinergija, kakav točno poslovni model, ostaje da se vidi, ali razmišljamo i o tome. Ja mogu reći neka svoja iskustva, dakle, komunikacija, svjedoci smo, tu je dogradonačelnik, sam je istaknuo, vidim da je i dobro upoznat sa... Pripremio se. Sa problematikom sporta, ali ako pričamo, ako komuniciramo, doćemo do nekih rješenja. Mislim da je ključno da ljudi pričaju i da slušaju jedan drugoga. U svemu, pa tako i u tome. Zorislav Srebrić je putujuća enciklopedija našeg nogometa, uvijek na izvorištu i sugestivnom modu oko većinom čelnika Hrvatskog nogometnog saveza. I u njegovo vrijeme i u vrijeme pokojnog Vlatka Markovića reprezentacija je vrlo malo bila izvan Zagreba, a posebno nije bila u Splitu. Sada pušu neki novi vjetrovi. Veseli li ga to Poljud i reprezentacija pod ruku? Uvijek, u svako vrijeme i u vrijeme kad su prigovarali da se tamo ne igraju reprezentativne utakmice, pa sam pokušao malo replicirati, rekao, ljudi dragi, ja gotovo teško mogu vjerovati, vi ste dobili utakmicu koju ostali gradovi Hrvatski nisu dobili. Bio je peterostruki svjetski prvak, Brazil, sa Cafuom i ostalim zvijezdama, govorim Cafu, zato je kapetan momčadi, i jer smo mu tamo dali dres, jeli, Hrvatske, mm-hmm, za 100 njegovih nastupa u brazilskoj reprezentaciji, da bi mogla veći interes pobuditi, usporedbi s tom utakmicom, na primjer, ne želeći opet nikog podcjenjivati, na primjer, Hrvatska Malta ili Hrvatska Cipar. Teško mi je bilo to vjerovati, ali, eto, vremena su se na izvestan način promijenila i nema toga ko ne uživa doći na splitski stadion, jer tamo je atmosfera sjajna. Što u ovom trenutku treba zagrebačkom nogometu? Zagrebačkom nogometu treba nastaviti ulaganje u trenere, treba edukacija, permanentno jedna sinergija sa trenerima, to je nešto što je nužno, jer bez zagrebačkog nogometa nema ni hrvatskog nogometa, da se niko ne naljuti. I jedna kvalitetna komunikacija sa gradom,
o prioritetima ulaganja u infrastrukturu. To je ključna stvar jer bez infrastrukture nema niti nogometa. Mi smo svjedoci i ti i ja često putujemo van, znamo kako to izgleda, znamo u kakvom smo mi poziciji odnosno na okruženje gdje funkcioniramo, koliko se tamo ulaže i koji su u konačnici onda na kraju dođu i rezultati. Znači, neminovno je da se mora ulagati, ali mislim da struka, tu konkretno pričamo o Zagrebačkom nogometnom savezu, bi trebala dati neke podloge, a u konačnici onda sa mogućnostima koje grad ima, ulagati. Primarno je ulagati, dakle mi sad pričamo o kapitalnom projektu Maksimir, to uvijek medijski najatraktivnije. Ali treba još i ulagati u umjetne trave, treba pomoći manjim klubovima, treba napraviti neke tribine u Maksimiru, treba napraviti tribinu u Dubravi, treba urediti stadion Hrvatskog dragovoljca. Tu sigurno ima jako puno prostora, to se sve vraća. Dakle, ja ću samo reći jedan podatak. 360, ja pričam sad o razini Hrvatske, 360 utakmica se odigra preko vikenda. 360 utakmica gdje je cirka 50 ljudi angažirano, bez gledatelja, bez roditelja, bez bilo čega. To je ogromna snaga i obaveza. Ali s druge strane, to se vrati. To Jasno. Se mora vratiti. Kakav gledamo nogomet ove sezone? Hrvatski. Pa, ja osobno sam rekao da je Liga 10 pokazala rezultate apsolutno u napretku nogometne igre u našoj prvoj ligi, u HNL-u. I naša liga je sve bolja i bolja. Mi smo, nadam se, ove godine doživjeli konačno da imamo 4 kluba koji će biti prilično ravnopravni dugo vremena za vrh, sam vrh. Problem nam je ulaska i dolaska i boravljenja 10. kluba. Iz razloga što nismo još u hrvatskom nogometu ili hrvatskom društvu, u državi, nismo napravili pravilnu selekciju ili mogućnosti nam nisu takve da možemo zatvoriti ligu sa 10 klubova, da svi budu adekvatni što se tiče minimuma budžeta godišnjega da bi klub i momčad mogla biti na visokom profesionalnom nivou. To je nama problem. Jel? Da, ove godine se muči Dragovoljac s tim, muči se zato što jednostavno vjerojatno nemaju zatvoren budžet, kako se ono kaže, lijevom rukom, da bi mogli se samo posvetiti momčadi i tako dalje. Mučio se prije toga drugi klubovi, da sad uopće ne idemo u analizu nekako veliku, ali nadam se da ćemo dočekati 10 klubova i poslije toga, ako ide u iduće godine ta prva liga, jel, znači drugi rang natjecanja, da taj drugi rang natjecanja dignemo na profesionalni nivo, jer naša druga liga je daleko od profesionalnog nivoa ovog trenutka. To je nama naš problem za napredak nogometa. Za ovaj put hvala lijepa na razgovor. Molim, zahvaljujem vama. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ove jeseni na Maksimir nam stižu West Ham, Rapid Beč i Genk. Osiguraj mjesto na tribini uz paket ulaznica za grupu i budi Dinamov 12. igrač. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Furnir Drvni centar, sve za namještaj po mjeri i više od 5000 artikala po najboljoj cijeni. U centru grada, besplatni parking, Heinzlova 34, 90 godina s vama. Furnir. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Sve je u igri. Sudjeluj u utrci jer Crobet dijeli do 1 milijun kuna bonusa. Igraj sportsko klađenje u rujnu i osvajaj tjedne bonuse. Više na Lutrija.hr. Lutrija. Dodir sreće.
Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Postoje trenuci u emisiji Sport nedjeljom, dragi prijatelji, kada stvarno zgušno radite neke stvari, a to će biti u sljedećim minutama razgovor sa Nevenom Spahijom, jednim od naših najboljih košarkaških trenera, našim prijateljem prije svega. A zašto jedan od najkvalitetnijih razgovora? Zato što uvijek s tobom smo opušteni i evo, hvala ti na vremenu koje se odvojio u tvom ambijentu ovdje u zaleđu Šibenika, u tvome mjestu za tišinu, kažemo to tako. Za početak, kako si? Hvala lijepo. Dobro sam, dobrodošli. Hvala za poziv u vašu emisiju. Koliko se sjećam, nikad nisam odbio. Nema mene baš previše na ovim prostorima, ali evo, kad sam tu, drago mi je da možemo porazgovarati. U šest različitih država osvojio šest različitih trofeja, sam bio prvak sa, u Americi, iznimno cijenjen, poštivan, uvažen u posljednje vrijeme u Kini, u Šangaju. Ovdje što vidimo, puno maslina, a maslina je negdje oko 10. mjeseca, što znači da sad je 9. nećeš nigdje ići onda za sljedeće 2 mjeseca. Pa to se nikad ne zna, ali u pravilu, ako ne počnete sezonu i pripreme koji počinju u 8. mjesecu, teško da ćete i početi sezonu, tako da je, da je objektivno to što ste sad rekli. Ja ću sad u ovom periodu kom ste spomenuli posvetiti se nekim svojim privatnim obavezama koje nisam mogao dok sam bio zaposlen, a s druge strane gledat ću jako puno košarke, posvetit ću se sebi košarkaši na jedan drugi način. Pokušat ću malo bolje iskautirati situaciju u hrvatskoj košarci koja je, nadam se da ćete me razumjeti, po svima nama zabrinjavajuća, da, i da da nekakav svoj sud o tome, pa zajedno sa mojim kolegama, zajedno sa ljudima iz Košarkaškog saveza Hrvatske vidjeti šta bi to mogli u budućnosti napraviti zajedno da nam svima sutra bude bolje, pogotovo generaciji igrača i trenera koji dolaze. To je onako jedan plan dok eventualno ne dođe novi angažman. Imamo uspješne trenere, ali rezultat nam je ovisno kako se dignemo, rekli bi u Dalmaciji, na livu nogu u ljetnom periodu. Sustav se urušio. Apsolutno se sustav urušio. Način na koji smo nekad proizvodili i igrače i rezultat, vremena su se promijenila i naši klubovi više nisu konkurentni. Dakle, naši klubovi ne participiraju u europskim takmičenjima već dugo vremena, što je jednostavno za nekog ko se odgojio ona zlatna vremena hrvatske košarke zapravo nepojmljivo. Mi više ni u regiji nismo konkurenti. Naši klubovi se svake godine bore za opstanak u ABA ligi, što je još jedna porazna situacija. A onda se završava hrvatsko prvenstvo u kom prošlogodišnji finalisti Zadar i Split igraju sa po tri stranca, a jedan je čak i u publici. Dakle, da bi neko bio prvak Hrvatske, mora imati bolje strance od onog drugog kluba. To je jako, jako porazna činjenica. Jer s istim tim strancima ti klubovi se bore za opstanak u regionalnoj ligi. Dakle, situacija je više nego zabrinjavajuća. Prestali smo proizvoditi, a u isto vrijeme klubovi nemaju novac da bi konkurirali. Pa pustite sad Zvezdu, Partizana, klubove koji troše znatno više novca, ali vi ne možete više mečirati ni jednog Mornara, Bara ili Igo Keu. Jel to znači ono ako dođemo do toga da igrači idu dole, stavimo ključ u bravu? Jel to gdje bio naslov? Pa ja sam to rekao, ja to mogu ponoviti, mene nije stid te izjave.
ako Tišma, nadareni hrvatski omladinski reprezentativac, igrač Reala, braća Jušić koji su tu ponikli u školi Dražen Petrovića, ako oni idu se razvijati u studentski centar, drugu ekipu budućnosti. Ja zaista moram čestitati ljudima tamo koji rade u tom klubu i općenito u tom programu koga je osmislio, ali za mene je to porazna činjenica i korak do ključa u bravu. Ja se nadam da šansa postoji, da nada postoji. Slušao sam nedavno Mirka Novosela, najvećeg trenera sa ovih prostora ikad, koji je rekao da nikad se više ne smije desiti da Cibona ima manje novca od Igoke i Mornara i da ne bude konkurentna. Nažalost, istina je sasvim drugačija. Još dugo će Mornar i Igokea imati više novca jer se radi o privatnom novcu, onda o interesu jedne cijele regije. A ovaj povratak, potencijalni povratak Franka, Kraša i ako se ne varam Leda u Ciboni, mi se čini da je Mirkov angažman koji u Zagrebu sjedi već godinama. Jednom je Mirko rekao, kaže, ja kad dajem nekom savjet, oni mene ne slušaju, a kaže, čini mi se da ih još i smeta. Dakle, za mene je to nešto nepojmljivo. Ja kad sam rastao kao trener, kad bi imao priliku porazgovarati sa Mirkom Novoselom u košarci, to su bili posebni momenti. Čovjek koji uvijek vidi budućnost, pa evo i sad u godinama kojima je, čovjek koji pogleda više košarkaških utakmica nego mnogi prvoligaški treneri i tu sjedi u Zagrebu. Ja često puta kažem da zapravo svi treneri i svi ljudi koji su osvajali, funkcioneri kojima je Hrvatska postigla najveće domete i osvajala medalje, oni su još tu, oni su još uvijek živi. Bilo bi ih dobro saslušati šta oni to misle, šta oni o tome kažu, pa makar i neke stvari ne bi bile primjenjive za današnje vrijeme. Imamo ono što smo htjeli, košarkaše u Košarkaškom savezu. Pa ja bih se vratio samo na predsjednika Saveza Vrankovića, tajnika Vrankovića i Dina Rađu. Apsolutno smatram da su to ljudi koji trebaju, ako žele, trebaju raditi u hrvatskoj košarci. I ja mislim da su se trebali priključiti puno, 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 puno prije i odmah da riješimo jednu stvar. I dok je Danko Radić bio živ, čovjek koji je kritiziran zbog svog rada, ja se ne bi baš složio sa svim tim kritikama. Oni su imali prilike raditi. Jako dobro znam da sam bio u tom momentu član Košarkaškog saveza Hrvatske. Znači, i u stručnom bilo, nije im se dozvolio. Apsolutno. Oni su imali neke svoje druge životne planove i nije to za osuđivati. Njihova osobna odluka je kad će se oni priključiti, kad neće. Malo me zasmetalo njihovo geslo da treba košarku vratiti košarkašima. Kad su dolazili na čelo Hrvatskog košarkaškog saveza. U to vrijeme svi ljudi koji su radili u Košarkaškom savezu Hrvatske su bili vezani za košarku 20-30 pa i više godina. Dakle, nisu to bili ni odbojkaši, ni hokejaši, ni rukometaši. Mislili su da će svojim dolaskom riješiti sve probleme. Na kraju se ispostavilo da to nije baš tako. I njihovi početni neuspjesi nisu iznenadili nikoga ko malo dublje živi i radi u hrvatskoj košarci. Međutim, ja sam tad, kad sam bio kritičan do njih, kazao da ti ljudi trebaju ostati, jer dok vi naučite, dok vi shvatite, dok vi vidite da principi s kojim ste odgajali kao igrač i danas kao funkcioner su totalno različiti, nemaju nikakvih zajedničkih dodira, ne možete sad otići posle prvog neuspjeha, morate ostati, morate graditi i graditi na svom iskustvu. Danas mi se čini da je to sve skupo puno bolje, ali ne ni približno na nivou koji bi mi htjeli biti. I zato ne treba isključivo teret stavljati na leđa te trojice ljudi koji su izvršni. Dobro, oni su u fronti, Nevene. Oni su u fronti, oni su istu, ali ajmo ovako. Sad možemo kazati, izvesni period su na funkciji i Stojko Vranković, i Dino Rađa, i Joke Vranković. Koja je ocjena? Pa ja bih dao prolaznu ocjenu sad nakon svih ovih, ne znam koliko je to već godina prošlo, ali ono što vam ja želim kazati i što je vrlo bitno, sudbina hrvatske košarke nije isključivo u rukama HKS-a. Ona je većim dijelom u rukama klubova.
Jer klubovi imaju igrače 10 mjeseci, reprezentacija i odluke koje utiču na igrače koji dolaze u reprezentaciju je maksimalno nekih mjesec do 40 dana, uključujući takmičenje i jasno. Pripreme. Oni mogu napraviti neke druge stvari, oni mogu administrativno donositi odluke koje bi sutra pomogle hrvatskim igračima da napreduju, da se razvijaju. Donose li oni odluke? Pa u ovom momentu ja to ne vidim. Ja sam rekao još jednom, ne želim kritizirati, dosta smo imali tih polemika preko medija, ono što se kaže, sad smo to ostavili po strani i razgovaramo u četiri oka ili dajemo konstruktivne prijedloge gledajući se u lice. Ja se nadam da su ljudi u Savezu shvatili da ako ja mislim drugačije, ne znači da ja mislim protiv hrvatske košarke i interesa hrvatske košarke. Jer samo vam različito mišljenje i sukob mišljenja može dati uspjeh. Dobro. Mi u NBA svlačionici ujutro kad se nađemo na sastanku 6-7 imate 6 pomoćnika, glavnog trenera i cijeli video room, to je nekih 11 ljudi koji je uključeno aktivno u diskusiju o sljedećem protivniku ili analizi protekle utakmice. Tu zna doći do jako, jako burnih rasprava, da ne kažem svađa, ali kad se na kraju podvuče zaključak, nakon toga su odnosi normalni kao što su bili uvijek i drago mi je da su ljudi u Savezu nakon početnih tih, ja bih rekao, ruki grešaka shvatili da tuđe mišljenje nije napad, nego samo jedna konstruktivna ideja o kojoj treba razmisliti, pa makar bila je najgora na svijetu. Dođe ljeto, odnosno pred ljeto, i dođe kvalifikacijski turnir za olimpijske igre kojemu smo domaćini. Nismo samo mi kao domaćini podbacili, ako se to može kazati. Što smo vidjeli, Nevene, od te naše reprezentacije koja nije bila kompletna, naravno, ali koja je poruka za sljedeća natjecanja velika? Što možemo očekivati? Pa gledajte, moram vam prvo kazati jednu stvar, da je Hrvatska jedna od reprezentacija najteže oštećena odlukom FIBE da se dio kvalifikacije igra tijekom sezone, jer naši najbolji igrači igraju u NBA. I znači, što vi više producirate, što ste vi više košarkaša zemlja i što vam je više igrača u NBA-u, toliko su vam šanse manje. Jer mi smo premala zemlja da bi producirali na takav način da vi praktično možete sastaviti još jednu reprezentaciju koju bi pobjeđivala, pa nema veze, i Mađarsku ili Rumunjsku ili sve ove zemlje od kojih smo gubili zadnje vrijeme, Poljsku, bez obzira da li vam igraju najbolji igrači ili ne igraju. Ne, premali smo mi to jednostavno ne možemo. Da se vratimo ovaj turnir u Splitu, eto recimo to je jedna stvar. Kad sam ja pročitao u medijima kolika je cifra novca koja se treba organizirati za taj turnir. Pripremi za taj turnir? Ja bi sa obe ruke glasao protiv. Znači, sad je teško, znači, kad niste dio sustava, a niko vas ne pita za mišljenje, onda kaže da ispadate general nakon bitke, ali to nije tako. Vrlo lako je to provjerljivo kad progledate malo unazad ko je šta govorio kroz medije, jer ja i dalje stojim za svake izjave vezane za sve akcije reprezentacije ili općenito aktivnosti naših klubova. Svi organizatori turnira su ispali. Mm-hmm. Ali svi. Dakle, to je bio jedan, ja bih rekao, nefer pritisak na sve reprezentacije da se u jednom takvom kratkom vremenu dođe u takmičarsku formu i pogotovo taj pritisak su osjećale ekipe koje su trošile i federacije jako puno novca. Pogledajte tu cifru, šta mislite recimo da ste otišli negdje u neku drugu zemlju na taj kvalifikacijski turnir, pa ako ga prođete super, ako ga ne prođete ništa, kao i danas, život ide dalje, a recimo da ste taj novac uložili, kako kaže premijer koji je bio na finalu u Opatiji, i to me jako veseli da je premijer, da voli košarku i da je aktivno prati i da kaže da želi brendirati košarku u Hrvatskoj. Ja ga apsolutno podržavam, ali potrošili smo te novce u 4 dana. A zamislite da ste ga uložili u seminare, u trenere, u edukaciju trenera, u kampove, u plaćanje trenera. Kažu, perspektivan trener u Splitu koji je doveo košarkaški klub Split u finale
prvenstva Hrvatske prošle godine. On odlazi za pomoćnog trenera. Za pomoćnog trenera u Kazan iz financijskih razloga. Jasno, da. Iz financijskih razloga. Može on meni sad kazati da je otišao zbog Eurolige. Niko ne napušta jedan takav program zbog iz financijskih razloga. Pa ajmo. Ajmo vidjeti šta možemo napraviti da platimo da te trenere to. Da ostane ovdje i da se razvijaju, da mu omogućimo da ima kvalitetan roster, da može izaći pa u tu Fibinu ligu na kraju. Mm-hmm. Dakle, ima tu jako, jako puno otvorenih pitanja. Meni je jako drago da sam ja normalizirao odnos sa ljudima u Savezu i da mogu s njima sjesti za stol. Dobro, čuo si se sa Dino Rađom. Konkretno, da. Dino Rađa, nekako nakon dugo bavljenja poslom ovim možemo dati procjenu. Stojko Vranković je jedan onako ogroman čovjek, jednog velikog srca, jedna mekana duša. I ok, Vranković, dojam moj, ovo je naš dojam, jedna vrlo pragmatična osoba koja zna na koji način. Dino je srčan, Dino je ono iz naroda i ona kad nekad kaže nešto što i bi trebao diplomatski uokvir, ali taj Dino upravo sa svojim izjavama budi najveću pozornost nas medija. I s njim si se čuo. I Dino kao najveće ime u tom trolistu, šta ti je rekao, kakvi su zaključci? Ja i Dino smo, imamo jako dobar odnos, nije to od juče, to je godinama, imali smo tu jednu konfrontaciju koja je daleko iza nas sad, o tome ne bih htio. Imamo dogovor, sješćemo, porazgovarat ćemo, nažalost nismo se uspjeli naći, mislim da je on otputovao u Ameriku, ja sam bio u Opatiji na ovom turniru, jako mi je drago, o tome možemo nešto kasnije. Ali hoću sjest i ja kao Neven Spahija kao trener koji ima toliko iskustva iza sebe i toliko toga zakazat i kao predsjednik košarkaškog kluba Dinama koji je prošle godine nije uspio u kvalifikacijama za prvu ligu i tu imam dosta zakazat, prema tome ja iskreno očekujem jedan dobar, konstruktivan sastanak. Ajmo da u Opatiju. Što smo vidjeli u Opatiji? Pa gledajte, moram prvo kazati da ja nisam mogao od sreće koliko kad sam saznao uopće da se taj turnir održava, kad sam saznao koji će tu treneri biti, koje će ekipe biti. Znao sam da ću kad se pojavim tamo vidjeti ljude koje godinama ne vidim iz regije. Ja bih rekao jedan solidan turnir na evropskom nivou, govorim o košarci što se kvalitete tiče, jedno fenomenalno predavanje i druženje sa Acom Petrovićem, Željkom Obradovićem, Golemcem i kolegom Jovanovićem iz Cibone. Turnir točno onakve kvalitete kakve očekujete od tih ekipa za ovaj period. Mislim da je Cibona malo više u takmičarskoj formi nego ostale ekipe, ali bolje da je tako nego da su gubili 30 razlike s obzirom na prošlu sezonu. Jako potentan mlad tim, ima par igrača koji mi se jako sviđaju u tom timu, ali ne bih htio donositi nekakve prebrze zaključke nakon jedne ili dvije odigrane utakmice. Jedina mala sjena na tom turniru je to predavanje na koje nije bio prisutan ni jedan hrvatski prvoligaški trener, ni jedan pomoćnik i niti jedan trener košarkaških selekcija hrvatske reprezentacije. Ispravit ću se, bila su dva prvoligaška trenera, to je Rajković i Škrljeva koji živi u Rijeci i bio je trener Cibone koji je bio, dakle, vidio sam ja neke trenere na dan prije na utakmicama, međutim na tom predavanju koje je meni bilo epicentar tog događanja, koji imam 30 godina rada u ovoj struci, nije mi jasno gdje je nestao taj entuzijazam. Možda je neka ekipa imala neku pripremnu utakmicu, ali ne znam šta bi bilo meni bitnije da sam sad trener jednog hrvatskog prvoligaša, da imam jednu prijateljsku utakmicu, ili bi moj pomoćnik bio na tom predavanju, ili bi ja osobno bio, a on bi vodio utakmicu. Ništa se neće desiti ako propustite jednu prijateljsku utakmicu ili vi ili vaš pomoćnik na ovom nivou,
a u odnosu da ste popušili predavanje Željka Obradovića ili uopće bili u situaciji da s njim popričate AC Petrovića, koja ja iznimno cijenim, dva super perspektivna mlada trenera, Jovanovića i Jurica Golenca. To su stvari s kojima se ja nikad neću pomiriti. Možda će se sad neko i naljuti na ovu moju primjedbu, ali u krajnjoj liniji to je čista konstatacija, oni nisu bili tamo. Sad možda je neko zaista imao nekakve neodgodive obaveze, ali činjenica da nije bio niko je za Hrvatsku poražavajuća. Evo ga, za sada toliko od Nevena Spahije, naš gost, košarkaški trener. Puno ćemo još razgovarati, ali prije toga naravno i reklame, jer moramo nečega živjeti. Onda se vraćamo ponovno sa Nevenom Spahijom u njegovoj, kažemo to tako, mirnoj rezidenciji u zaleđu Šibenika. Sve je u igri. Sudjeluj u utrci jer Crobet dijeli do milijun kuna bonusa. Igraj sportsko klađenje u rujnu i osvajaj tjedne bonuse. Više na Lutrija.hr. Lutrija, dodir sreće. Ove jeseni na Maksimir nam stižu West Ham, Rapid Beč i Genk. Osiguraj mjesto na tribini uz paket ulaznica za grupu i budi Dinamov 12. igrač. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Evo nas nazad, dobrodošli, dragi prijatelji, nakon reklama, Neven Spahija, naš je gost. Što je rješenje? Znam da nemaš Nevene s čarobnim štapićem da kažeš, evo, čiribu, čiriba. Što je nama budućnost na ovim prostorima? Regionalno i dalje okupljanje, gdje će sad već polako igrači kazati imali smisla, stalno smo na dnu, ne možemo primirisati vrhu. Ili se okrenuti domaćem prvenstvu pa pokušati kroz europska natjecanja i FIBA-ina natjecanja tražiti izlaz na europsku scenu? Moramo ojačati klubove, moramo ojačati bazu. Znači, od Dubrovnika, Šibenika, Splita, Šibenika, Zadra, Rijeke, Zagreba, svih tih klubova, moramo ojačati bazu. Moramo investirati u programe, u trenere, moramo se baviti proizvodnjom, ne možemo mečirati novcima ni prosječnog Eurocup ligaša, kamoli Euroligaša. Tako da nam je to jedina šansa. Moramo naći novac da platimo trenera. Da moramo naći novce da educiramo trenere. Volio bi da FIBA promijeni kalendar i da omogući sve kvalifikacije nakon odigranih sezona u svim ligama na svijetu. Jer malo prije ste spomenuli nogomet, kad igra Slovačka i Hrvatska, svi raspoloživi hrvatski igrači, svi raspoloživi slovački igrači dolaze iz najjačih klubova na svijetu i
dostupni su reprezentaciji. Kako je košarka jedini sport kolektivni na svijetu koji nema jednu krovnu organizaciju, ima ih četiri, imate NBA, imate NCAA, imate FIBA, imate ULEB. One su potpuno razjedinjene, naši navijači su konfuzni, teško im je i to pratiti šta se dešava, ali eto u ovom momentu ja ne bi kritizirao FIBA i smatrao je glavnim krivcem, ali samo taj jedan potez kad bi napravila da omogući svima jednake šanse, da omogući nama malima da se okupimo sa naših 12 najboljih igrača i da odigramo kvalifikacije nakon sezone, jako bi nam puno pomoglo. Jednostavno ne možemo, premali smo, nismo Francuska, nismo Španjolska. Dešavalo nam se da su igrali najbolji igrači pa smo gubili. Ali problem je u tome što oni nisu permanentno zajedno. Jer kad vi imate jednu selekciju koja vam odigra 2-3 godine zajedno sve turnire, to je onda jedan tim koji ima kemiju i isti izbornik. Ali ako vam igrači igraju u reprezentaciji sporadično i ako se oni svaki put moraju tražiti ponovo između sebe neku novu kemiju, bez obzira na imena koje imate u reprezentaciji, vi nemate kemiju, vi nemate zajedništvo i zato ne možete uspjeti. I sad spustimo još ovako pred kraj razgovora na još jednu malo nižu ljestvicu, naša Premier Liga. Niste uspjeli, kad kažem vi, mislim na članove košarkaškog kluba Dinamo. Vi ste igrali sa Dubravom, odnosno Furnirom, pardon, i niste uspjeli. Da, nismo uspjeli. Jednostavno, mi smo amaterski klub, mi nemamo financije, a kamoli da bi mi imali za stranca. Osim toga, nije nama to ni cilj da potpisuje. Nama je bio cilj ući u prvu ligu sa našim domaćim igračima, odnosno sa igračima koje drugi klubovi nisu vidjeli kao eventualno igrače koji bi mogli participirati njihovim programima. Jel? Mi smo ono, kako se kaže, second hand. Međutim, jako dobar program i onaj business side i sportski side. Igrali smo kvalifikacije sa Dubrovnikom, izgubili dvije utakmice, mislim po četiri poena razlike. U tom momentu su na protivničkoj strani bio je roster sa mislim tri stranca, dva sigurno koji su aktivni učesnici i vi ste neravnopravni u tom momentu jer to oni rade razliku. Ja smatram da niko nije zaslužio da ostane u prvoj hrvatskoj ligi ukoliko je zadnji na tablici, bez obzira na kome se radi, prvak ili druge lige i drugi u drugoj ligi neka idu u prvu ligu, ona zadnja dva neka ispadnu ili neka ispadne zadnji. Ne vidim razloga da se bilo koga štiti, to nije u interesu kvalitete hrvatske košarke i ako postoji jedan argument koji bi opravdao to pravilo, ja ću ga prihvatiti i to je jedna od tema koju ja hoću porazgovarati sa ljudima iz Košarkaškog saveza. Jer morate znati da je teško danas doći do novca na tržištu za sponzora. Mi imamo ime, imamo navijače, imamo jednu cijelu vojsku ljudi iza nas. Međutim, ako ne možemo bar malo ojačati financijski taj program, nećemo napraviti iskorak. A napraviti iskorak možete sa jednim solidnim sponzorom, bi ja rekao, a nećete ga dobiti u drugoj ligi. Dobit ćete ga ako se pojavite u prvoj ligi ili ljudi koji troše novac, privrednici ili neki subjekti koji bi se želili pojaviti na vašem dresu, vas ne žele gledati u drugoj ligi, žele vas gledati u Premier ligi. Nevene, šest različitih država, trofeji europskih, godine već sad polako, koje su nakupljene, iskustvene, jesi ispunjen čovjek? Moram se vratiti na nešto što sam primijetio zadnje vrijeme u medijima. Ispravite me ako sam u krivu. Naišao sam više puta na riječ ostvaren. Ljudi pitaju nekoga ili neko kaže ja sam ostvaren. Moram priznati da ja to sam tek zadnjih par godina uočio tu riječ ili rečenicu cijelu. Ja? Ja zapravo ne znam šta to znači. Šta znači ostvaren, ja to ne znam šta znači biti ostvaren. Neka mi niko ne zamjeri. Ja dok god imam istu energiju, ja ću raditi i misliti da mogu više i bolje, bez obzira na moje godine. Dok god imam ovu energiju i uvijek želim još.
A da li sam ja, kako oni kažu, ostvaren ili kako ste vi mene sad pitali, Realiziran. To je valjda ispunjen, dobro. Na drugima da kažu, ako je zamjenska riječ za to da li sam ja sretan čovjek, to je apsolutno u principu da. Je. U principu apsolutno je, da. Da, jer radim ono što volim i posvetio sam svoj život tome. Našao sam i jedan balans između mog privatnog života i mog poslovnog života, što je vrlo, vrlo bitno, bar za mene, jel, taj balans. Tako da sam sretan, jako sam sretan, a morat ću potražiti malo bolje objašnjenje za ovo što znači ostvaren. Vidim, ljudi kažu ja sam ostvaren ili drugi pitaju jeste li ostvaren. Gle, dobro izgledaš, u miru si svome, poslovno si dokazan. Nego daj kao dokazan čovjek, samo mi reci kakva je budućnost NBA, ko će biti, na koga moramo obratiti pozornost u sljedećoj sezoni? Pa gledajte, NBA je najbolji produkt košarkaški, ja bi rekao i sportski općenito, način na koji je ta liga organizirana, novac koji ta liga zarađuje i dečki koji igraju u toj ligi, treneri, novac koji zarađuje, znači super uspješan program. Program u kom ko će biti prvak ne odlučuje ko ima više novca, kao što je to u Europi u pravilu, jer tamo imate na raspolaganju svi jednaki budžet, ali zapravo taj know-how i kako ste slagali, kako ste kupovali, kako ste tradali, na kraju vas dovede u situaciju da budete prvaci ili ne budete. Naravno, faktor povrede može uništiti sve bez obzira koliko Jasno. Naporno i radili. Ove godine smo imali primjer s Anthony Davisom i LeBron Jamesom u Lakersima, Kyrie Irving u Brooklyn Netsima. Milwaukee je iskoristio šansu i otišao do kraja kad se ljudi najmanje nadali. Prije par godina kad su ih svi očekivali da će biti prvaci, nisu uspjeli. Tako da je teško prognozirati. Istok nikad jači. Znači svake godine jači. Po meni, apsolutno, bez obzira na Milwaukee, praktično moj coaching staff s kojim sam ja počeo u NBA-u, oni su tu, ali mislim za nijansu dajem šansu veću Brooklyn Netsima. Vidjet ćemo, Philadelphia sigurno neće mirovat, Miami, Boston, a zapad tradicionalno jak, Lakersi, naravno imate par ovih mladih timova koji dolaze, Golden State, vidit ćemo zdravstveno stanje njihovog rostera, ukoliko svi budu zdravi, isto opet kontenderi, tako da ne bi... Procijeni neku radiju. Clippers se naravno ne mogu zaboraviti, tako da će biti vrlo teško prognozirati. Nevene, hvala lijepa na razgovor. Prošli smo malo sa našim najtrofejnijih trenera i sigurno osoba koji su na kriteriji kada je struka u pitanju onima koji žele učiti, naravno. Puno sreće, puno zdravlja, puno mira, silenta, tišine, ovih tvrčaka koje čujemo i neki angažman negdje u 11. mjesto, ali da ne bude opet preko bare. Odeš nam u Ameriku, a ne možemo doći do tebe do sljedeće godine. Daj negdje malo bliže. Hvala vama na ovom druženju. Nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti da komentiramo dobre stvari u hrvatskoj košarci. A što se tiče mog angažmana, valjda, ne znam, još u Africi nisam radio. nešto će se valjda zadešiti. Ja sam već nestrpljiv, već me nervoza hvata, ali nadam se da će posao doći što prije i da ćemo opet imati prilike izmijeniti nova iskustva. Je, apsolutno, ali prije toga moramo pobrati masline i riješiti 200 litara vlasno ulje. Dobrodošli. Ja tako? Dobrodošli. Neven Spahija, košarkaški trener, bio je s nama. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaš je ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni.
Svi su oni anti dragi gosti bili najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Uvijek ćemo dati prostor u emisiji osobama koje ulažu u hrvatski sport, posebno kada ulažu svoj vlastiti novac. Željko Tokić već drugu godinu zaredom glavni je sponsor košarkaškog premijer ligašu iz Dubrave, koji ponosno nosi ime tvrtke Furnir. Prošle godine u zadnji čas košarkaški klub Furnir osigurao ostanak u najelitnijem klubskom hrvatskom natjecanju kroz majstoricu s Dinamom. Kako će biti ove godine, pitamo direktora kluba Borisa Gnjilića. Pa sigurno da smo spremni za početak sezone i da očekujemo borbu za opstanak kao i prošle, međutim nadam se da će ove godine biti puno bolje zato što smo ostali zajedno sa Željkom i Furnirom ove godine, da smo pojačali ekipu sa par starijih igrača, prvenstveno mislim na Igora Marića koji je povratnik iz Cibone i smatram da je naš osnovni zadatak promicanje mladih igrača gdje je u Dubravi to uvijek je bilo i naših 4-5 mladih igrača će dobiti priliku kroz ovu sezonu koja je dugačka i mislim da će biti onako kao što očekujemo. A što nas sve to kaže spomenuti Željko Tokić? Privatnik, poduzetnik, osoba koja svoj novac ulaže u košarku, a da pri tome nema apsolutno nikakvu funkciju u klubu. Svakako ne svakidašnje. Dok god oni igraju Premier ligu, Furnir će biti sponsor. Moje je da se brinem o financijama, a zapravo njihovo je da igraju i da nas razvesele i u sljedećoj, odnosno ovoj sezoni sa dobrim rezultatima. Društveno odgovorna osoba, ali i političar. Pokušao se Željko i okušao se u političkoj utrci za grad Zagreb. Pa sad sa otklonom, kako Željko gleda na politiku u Zagrebu, u Hrvatskoj? Ostao sam aktivan, ne znam kud će me to odvesti, pišem tako razne članke, više koje govore o mojoj osobnosti, da me ljudi bolje upoznaju. U kojem će to smjeru ići, ne znam, zaista ne znam, ali uživam u pisanju, uživam u prenošenju svojih vlastitih iskustava i ako to neko može koristiti, bit će mi drago. Učinila nas je ponosnim, otvorila žetvu medalja na olimpijskih igrama u Tokiju. Naša ponosna tekvandoistica Mateja Jelić, naš je gost. Biće riječi o boksu, malom nogometu. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Jedan od definitivno najdražih trenutaka kad sportski novinar radi razgovor je kad preko puta ima sjajnog, uspješnog sportaša, još pri tome koji je garniran dobrim odličjem, sjajnim odličjem, najsjajnijom medaljom, riječ je o zlatu i riječ je o zlatu sa olimpijskih igara. Naša tekvando reprezentativka Mateja Jelić s nama je. Nismo imali prilike ugostiti uživo u studiju Sporta nedjeljom, ali evo na ovaj način, s obzirom da posljednje vrijeme dosta
puno obaveza ovih, rekli bi, izvan tatamija, kažemo tako, ali u ime cijele programske ekipe, sad smo tu mali, inače malo smo veći, čestitamo ti i zaista smo ponosni na uspjeh. Hvala vam, hvala vam. Premijer, pa predsjednik, pa klub, pa županija, pa grad, pa svašta nešto. Sad su se prilično slegli dojmovi, moraš priznat. Kad sam se pripremao za ovaj razgovor, ja govorim, pa šta se čudiš zlatnoj medalji? Pa gledaj ti šta ta jelička radi, od onih, ok, ovakva bila do, evo sad, do seniora. Ti si, u stvari, na vrijeme si skretala pozornost na sebe, ali sad ovako olimpijska medalja sa otklonom, ono, je li nestvarno još uvijek zvuči? A ne stvarno, moram reći da sam dugo čekala da ljudi primijete tako moj rad i moj trud i tu kvalitetu koju sam znala da imamo. Jer, kao što kažete, već dugo osvajam. Od juniora sam već krenula u vrh, tako da mislim ovi Grand Prix-evi, Grand Slam i tako ti turniri, to je jako zahtjevno kod nas i gubila sam neka svjetska i europska do sad. Tako da ovo olimpijsko zlato mi je samo ovako kako ljudi kažu, došla sam, ljudi su me upoznali, ljudi su vidjeli malo ko sam ja i približila sam se javnosti i nadam se da ću sada biti još bolja jer samo kako do sad išla, samo sam išla na bolje gore, i da, išla sam prema gore. Tako da se nadam da će biti još uvijek tako i da će sve za Hrvatsku, da ću još uvijek donositi medalje. Sad po ovoj rečenici nekako iskustva imamo jako puno mi na takvim mjestima kao što si sad ti, pa bilo je jako puno sportaša. Evo prije 5 minuta bili smo sreli smo se sa Ivicom Zubcem koji igra u Los Angeles Lakersima, čovjek koji je sa 13-14 godina kolegi Turkoviću rekao ja ću igrati u NBA-u. Ono, bilo je, znaš koliko smo puta to čuli. A evo, stvarno, ono, nevjerojatno zvuči, jest. Po tvojoj rečenici vidim da si jako odlučna, fokusirana si u sportu, ono, a sport nije nogomet, košarka, ne znam, rukomet, karikiran sad onako onih lukrativnih sportova. Zašto taekwondo i što te gura da i dalje udaraš ovako na visoke plovne razine? Pa ljudi vide razliku vjerovatno između nogometa i tenisa i tih nekih sportova sa taekwondo. Ja ne vidim, meni iskreno, ja znam, meni je taekwondo prelijep. Ja to uvijek govorim da je meni ova olimpijada sada to pokazala možda ljudima, malo ga je približila. To mi je bio jedan od većih ciljeva, osim toga da sebe, normalno da taekwondo dignem u očima ljudi i da djeca dođu, treniraju i da vide da nije nogomet sve. Da se može uspjeti u ovakvim sportovima koji su isto prelijepi, samo nemaju toliko medijsku pažnju možda. Tako da, što se mene tiče, ja sam od malena u taekwondou, ja sam razvila neku ljubav u tom sportu i ta ljubav i ta strast i sve to zajedno me nekako gura i samo kada dođem na natjecanja volim tamo biti, imam taj neki osjećaj da želim pobijediti sve. I da, fokusirana sam i sada više nego ikad zato što vidim koliko se toga događa i znam da to nije moja normala. Ali to mi nije problem zato što sam svjesna ko sam ja i znam kad se vratim da će sve biti dobro i da sad trenutno nema natjecanja, da se mogu dati u ovakve stvari, super, družiti s ljudima i sve, tako da jedva čekam trenirati, ali ovo je sve prelijepo. Pamtit ću za uvijek. Dosta izjava si dala za različite medije i one ženske medije, a s obzirom da je sport nedjeljom i ženski i muški mediji, ali ipak prevladavaju dečki. Pa možda dvije rečenice. Od kud si rodom? Je li Knin? Knin. E, baš Knin. Članica si, je li stoji da si taekwondo klub Marijan? Da, da, da. Još 5 godina, ja mislim. Si tu? Kakav je život u Kninu? I s obzirom da sam ja iz Sinja, mi smo jako blizu. Ali evo ovako, kako se god trudimo te naše lokalne sredine popratiti, dati im vjetar u leđa, sportske lokalne sredine, pa ajmo malo o Kninu. Kakav je grad Knin? Pa eto, kako ja mogu reći da sam ja iz Knina, ja sam, ne znam, uvijek ponosna na to sve. Ja sam ponosna i iz Hrvatske, iz Knina, ja se uvijek time hvalim i to mi daje snagu, ne znam, ne mogu opisati sve to što se desilo meni u životu u Kninu, što sam naučila tamo, to me odgojilo. Tako da koliko god sada Knin nije malo, ima manje ljudi, ljudi se iseljavaju sve, ali ja to nikad nisam tako gledala, meni takav nije, ja vidim nekako mogućnosti, ja ne vidim, ja nikad ne vidim loše stvari, vidim, ali se trudim gledat pozitivnije. Tako da meni vidiš čašu napola punu, a ne praznu, je li tako? Da, vamo reći, da gledam pozitivno, da. Život u Kninu, mlada cura, lijepa cura, pametna cura, dojam nekako, je li, provodiš vrijeme u Kninu ili si
na relaciji Split, Zagreb, šta ja znam, gdje sve imaš sparinge, treninge i tako dalje? Tamo je trener govorio mojim roditeljima, kad sam tek došla u Split, stalno sam išla u Knin, vikend svaki. I rekao je da mislili su svi da ću to prestati raditi, da ću možda se zaljubiti, možda ću krenuti samo, možda ću ostati u Splitu. Da ćete uzeti veći grad u krajnjoj? Ma da, moram reći, ma nije nikako, znači dan danas odem kad god mogu, jedva čekam, možda i više nego prije, to mi najviše da snage, tamo mi je obitelj cijela. I ne znam šta se može dogoditi da to promijeni. Super. Daj mi reci sada, kad pričamo sada o nekim tvojim planovima, možda samo jedna sekundica naglaska na potpore životne. Znači moraš imati u takoj životnom putešestviji, sportskoj, iz male sredine, moraš imati potporu obitelji, kluba, lokalne zajednice, pa sve do evo krovne hrvatske sportske institucije, Hrvatskog olimpijskog odbora. Čini mi se kad govorimo o toj lokalnoj zajednici da puno lijepih stvari je odrađivao sadašnji glavni tajnik olimpijskog odbora Siniša Krajač, tada zadužen za lokalne sredine, pa baš kad je Matea Jelić, ajmo čuti što on kaže o svemu tome. To je jedno dijete koje je odraslo u Kninu, koliko sam upoznat i kad sam došao u taj Knin i kad sam vidio klub u kojem rade, kad sam vidio taj bračni par koji se trudi svu tu djecu odgajati u sportu, prepoznao sam želju, volju i rad tih entuzijasta i sa svojim programima koji Hrvatski olimpijski odbor ima vezane uz lokalni sport, u stvari pomoć lokalnim klubovima i lokalnim sredinama. Kroz te programe smo nastojali pomoći tom klubu jer smo vidjeli koliko se trude napraviti dobar rezultat. Tamo je trebala jedna podloga, tamo je trebala jedno grijanje. Grijanja nisu mogli napraviti pa su me tražili da im kupim peć, zamislite, peć na drva. Da mogu zagrijati dvoranu jer je u dvorani bilo toliko hladno da smo mi kada smo došli unutra u jaknama se smrznuli, a oni su imali trening. Dakle, to je tipičan primjer koliko je Hrvatski olimpijski odbor prepoznao potrebu lokalnog sporta i koliko brine i skrbi o lokalnom sportu i koliko su ti programi efikasni u konačnici. Dakle, oni stvaraju uvjete djeci i mladima da bi na kraju postigle eto, ovakve rezultate neko od njih. Naravno da je to sve i u suradnji sa Ministarstvom turizma i sporta, upravo za sport, i da ti programi se u jednom zajedništvu rade i za dobrobit sporta. Ono što je bitno naglasiti je to da je ta Mateja i to njezino treniranje, njezin razvojni put pratio jedan trener, u stvari jedan bračni par koji je zajedno sa njom odgajao i drugu djecu i usmjeravao ih u sport. E vidite, to je ono što Hrvatski olimpijski odbor prepoznaje kao glavnu potrebu sada i stvaranje baze sportaša, treneri koji stvaraju upravo takvu djecu, takve sportaše koji u konačnici postižu evo ovakve rezultate. Bez njih nemamo sporta. Kad govorimo o sportašima poput Mateje Jelića, imamo mi ih još, ali on je nekako eklatantan primjer. Često smo govorili o tom lokalnom sportu, pa i u našem programu Sporta nedjeljom, o važnosti ulaganja u bazu, a to smo nekako uvijek ono, usputno se spomene, ajmo mi na Sandru Perković, Blanku Vlašić i tako dalje. Upravo da bi došli do tog Olimpa, mora se stvoriti preduvjeti. Mi imali smo prilike vidjeti i ovo u ovom potresnom dijelu, kako je Hrvatski olimpijski odbor doslovno bio pravi onaj vatrogasac u pozitivnom smislu riječi za pomoć našim gimnastičarima, sportašima i borilačkim sportovima u Petrinji i okolici. Bez takvih aktivnosti, bez takvih akcija sigurno će nam sport zamrijeti u nekim sredinama. Dakle, Hrvatski olimpijski odbor će se truditi i dalje pomoći i razvijati sportove, pomoći klubovima koji su prepoznati u određenim sredinama kao nositelji aktivnosti u toj sredini, i to nam je pokazalo se evo sada i na primjeru Mateja i na primjeru niza drugih naših sportaša koji su došli iz manjih sredina, da je to jedino efikasno i pravo ulaganje i mjerljivo ulaganje koje postiže eto i konačni cilj, olimpijska medalja. Ali nije sve u medaljama, cilj je u tome da se kompletno
mlado stanovništvo uključi u sport. Nama ne smije se desiti više da nam ni jedno dijete, kako se kaže, ono, prođe ispod radara, a da nije prošlo neku selekciju u pojedinom sportu. To nam se doslovce više ne smije desiti, mi ne smijemo takav komunitet, jer broj djece koji je uopće moguće uključiti u sport je zabrinjavajući u Hrvatskoj. I mislim da trebamo poraditi na tome. Imamo odličnu suradnju po pitanju toga sa Ministarstvom turizma i sporta i u jednom zajedništvu vjerujem da ćemo pronaći načina da i taj dio potaknemo i da podignemo sport i očuvamo taj naš sport i te naše rezultate na ponos svih nas. I nakon što smo čuli Sinišu Krajača, upravo Siniša Krajač nekako je dosta pretpostavljan i njegov tim dao potpore tebi osobno, a i svim ostalim našim sportačima na toj lokalnoj, početnoj razini, kažemo tako. Okay, da, znači meni najviše psihički znači obitelj, meni je obitelj sve i ja to, bez njih ne bi mogla ništa. Znači mama, tata, brat i sestra, oni su tu. A što se tiče svega drugoga i svih drugih ljudi mog tima i tih ljudi koji su iz Olimpijskog odbora i cijele Hrvatske, znači svi ljudi, ne mogu izdvojiti nikoga osim normalno trenera koji mi je sve i koji me doveo do ovoga gdje jesam. Toni Tomas. Toni Tomas, da, najbolji trener. Kažemo na svijetu. Da. Najbolji trener na svijetu. Ozbiljno. Definitivno, ja ne znam kako s čim sam ja to zaslužila, ali eto, uvijek se zahvalim Bogu. Znači meni je, mogu reći da su generacije prije mene, sad smo pričali sportaši kod predsjednika kad smo bili, kako prije nisu bili ovakvi uvjeti. Možemo biti samo zahvalni, puno ljudi se žali i čak da nemamo dovoljno, ali ja uvijek gledam, znači prije, kad su bili prije sportaši, prije nas, oni su imali još manje. I oni su nama izgradili budućnost sa svojom žrtvom i svojim odricanjem. I tako ću ja jednog dana možda sa svojim radom i svojom žrtvom djeci koja dođu poslije mene, oni će možda imati još bolje uvjete. I tako da meni nije teško, ja sam zahvalna što mogu putovati svijetom. Puno ljudi ne može, vidim dosta svijeta, još osvojim to sve što želim, imam normalne uvjete za život, imam, obitelj mi je zdrava, sve je super. Tako da se nadam da će u budućnosti biti još bolje za sportaše, a to je moguće sve. Mama, sjajno. Daj mi, u godinama si kada još puno toga možeš dati za hrvatski tekvando, kažem, ljudi, kliknete Mateja Jelić, onda izbacite od Grand Slamova, Grand Prija, mlađih evropskih prvenstava, najsjajnijih odličja, mediteranskih igara, zaista. Koji je sad plan? Ja pretpostavljam da ćeš biti lovina, ako Bog da, 2024. na Olimpijskim igrama u Parizu za 3 godine, ali što imaš, koji su nekakvi prvi ciljevi sada? Dobro se odmoriti, ok, posvetiti malo obitelji i ovome što ti svjetla reflektora donose, ali natjecanja neka? Ove godine nema više natjecanja, ali što se tiče toga da sam lovina, mislim da sam bila cijelo vrijeme, samo se to nije znalo. Aha. Ja sam cijelo vrijeme, u rankingu sam prva već 2 godine, ali ja nemam potrebu s tim ni hvaliti, ni tišta, jer znam kako je u sportu, da ništa to ne znači, što si jedan dan prvi. Već drugi dan poslije borbe se osjećaš katastrofa i moraš vraćati tijelo na početak. Tako da meni to, sve, trudim se ostati najskromnija što mogu biti jer znam koliko je opasno kad se samo malo digneš. Jer sam dugo u ovome i tek ima 23 godine, ali sam već puno toga prošla do sad. I uvijek sam pitala trenera zašto ne mogu osvojiti svjetsko zlato, zašto ne mogu evropsko, šta se događa da mene zaustavi u tim najbitnijim trenucima. I onda je on rekao, nisi spremna za sve što će se dogoditi poslije. Nisi spremna, moraš ojačati. Tek sad kad mi se sve dogodilo ovako, sam svjesna zašto tek sad i zašto sam morala čekati. Da. Kad kažu sportaši, oni su sad fokusirani na sport i onda slušate Mateo Jelić i onda evo doživite možda na prste jedne ruke, ali zaista doživite da i vaš voditelj koji često voli puno pričati, uglavnom šuti, sluša i ne može vjerovati kako je jedna predivna osoba, sportašica, ovako pametno razmišlja. Dobro, kako ponijaš evo čisto slobodne trenutke između 2-3 treninga tog jednog ciklusa koji sigurno iziskuje po ko zna koliko sati dnevno treninga? Što te preokuplja? Što zaokuplja tvoju pažnju? A kada imamo puno treninga, imam, poslije svakog se osjećam presretna, ne znam zašto, ne znam kako. Možda navečer budem umorna, odem, legnem, imam svoje neke rutine i to me ispunjava. Nisam sama, u klubu ima puno ljudi oko mene, tako da se, nije da se trudim, ali stvarno mi je, ispunjava me i sretna sam sa svakim treningom.
A kako je lijepo zazvonilo, ona ponosna sam iz Knina i ona, ovo susjedi malo podivljaju, ali uopće me to ne zanima, iskreno ti kaže, tako sam sretan zato što si ponosna na svoje i što svoje braniš, a onaj kojima smeta, neki smeta. Dobro, znači sad nakon svih ovih prijema vraćaš se u Knin, jel tako? Da, vikendom uvijek. Vikend obavezno, dobro. O ostalim temama s Mateom Jelić možemo, ali ono što je isto tako važno, koja bi bila poruka na neki način tvoja olimpijske pobjednice našim gledateljima, našim sportašima, roditeljima koji ovog trenutka gledaju, a razmišljaju gdje bi dali svoje dijete i pod pitanje, je li si zanemarila školu? Ha? Mogu se odgovoriti samo. Ja ne volim govoriti ljudima šta da rade, zato što sam još mlada i još imam puno grešaka. Još učim puno. Znači, znam koliko imam mana svojih i svjesna sam toga i mislim da nisam spremna nikom govoriti. Tako da sam pokušala kroz svoju borbu možda inspirirati ljude. Možda su tu nešto izvukli. Meni je životna lekcija kao da nikad ne odustanem do samog kraja da se borim. I to nije mi došlo odmah na početku, to sam izgradila u sportu, tako da to je meni možda najveća motivacija za djecu da krenu. A to tekvando, što se mene tiče, ja nisam se bavila drugim sportom, pa ja mislim da to tekvando savršeno izgradi. Ali s tim da ne smiješ odustati, koliko god je teško i meni je bilo teško i razmišljala sam puno puta da... Odustaneš, da, normalno, ali uvijek se vratim jače. Ali još jedan trening, samo još jedan trening i samo još jedno natjecanje i onda medalja i onda kaj sad mogu dioći, tako. Mateja iz Knina, vaša, moja malenkost, vaš voditelj iz Sinja, to već se znate. I kad bi sad izašli iz tatamija, iz terena koje je Mateja Jelić, apsolutna dominacija, recimo ona protiv mene je od 10-10 je ona dobila. A sad recimo ona obuče dres nogometnog kluba Dinara iz Knina, a ja nogometni klub Junak iz Sinja. Kako bi završilo? Ko bi pobjedio? A ja, jer želim pobjediti. A šalim se, ne znam. I tu je pravi pobjednik. Mateja, hvala ti lijepo na razgovor. Hvala vama. Puno ti zdravlja želimo. Puno osmijeha, lijepo hvala. Ti stoji. A medalje će same po sebi doći, vidim da si uporna. Siguran sam da ćemo još puno s njom razgovarati. A prvom prilikom, kad se spustimo u Dalmaciju, eto nas tebi opet i držimo ti palčeve. Hvala vam. Hvala. Mateja Jelić, olimpijska pobjednica iz Tokija, bila je naša gošća i vaša gošća. Cijelo ljeto trudili su se na sve moguće načine. Tim Gladiator pokrenuo je sve svoje strukture od najmlađih do onih najstarijih prekaljenih boraca da boks, ali i ostale borilačke vještine približe ljudima, da se maknu iz dvorana i podruma te na otvorenom pokažu što se to kod njih radi. Taj trud prepoznao je Hrvatski boksački savez i dodijelio mi organizaciju četvrtog kola Hrvatske boksačke lige. Drago mi je da imam priliku predstaviti ovaj jedan projekat na otvorenom sportski centar, na otvorenom borilački sportski centar Hrvanje, boks, judo, zaista imamo cijeli spektar, Ultimate Fight. Trenili smo cijelo ljeto, pripremali se i sada evo četvrto kolo boksačke lige je ispred nas i već se održava zapravo. Cijelu noć smo organizirali, pripremali se, bilo je tu puno poteškoća, ali tim Gladiator je opet nadišao sve i pokazao se kao uspješan tim u organizaciji toga svega i svaka čast mojim kolegama za početak, htio bih čestitati. Nije bilo lako, ovo je nešto novo za nas, neki novi doprinos ovom boksačkom sportu i drago mi je da možemo to, kako bih rekao, oplemeniti još dodatno sa organizacijom ovakvog eventa na otvorenom prepunim jarunom, mislim, ljudi uživaju, peku rošti, mi se borimo, ali opet jedna pozitivna priča, promocija sporta. Na zagrebačkom jarunu u neposrednoj blizini jezera mogli smo vidjeti 55 mečeva podijeljenih po kategorijama i uzrastima. Odaziv je bio velik, a prijavilo se 148 boksačica i boksača iz 37 različitih klubova od kadeta, juniora pa do senjora. Ono što smo zamijetili je velik odaziv djevojaka koje sve više dolaze na boks. Pa cure su se borile, ovo kad nakon dečki, ne znam nakon cura, ali dečki smiju ući u ring, iskreno koliko je bilo dobro i zanimljivo. I zaista svaka čast svima koji su došli iz cijele Hrvatske, iz Splita, Slavonskog Broda, Osijeka, Rijeke, Pule čak. Zaista cijeli spektar i cijeli zapravo svi klubovi Hrvatske, ne spektar, su pokazali su spektar mogućnosti koji su trenirali dugo, dugo vremena. Tokom ove korona krize svi su želili, ovo je 147 boksača se prijavilo i danas imamo 55 borbi. Ja mislim da ovo među top 3. Najbrojniji kola, treće kolo isto bilo ovdje, bilo je među top 3, ovo je sad, znači dva kola otvorenom Gladiator Open Gym na Runu, među najbrojnijim mečevima Hrvatske boksačke lige u povijesti. Boks je uhvatio svjetla reflektora i sve više dobiva na medijskoj pažnji.
Dobro se i kvalitetno radi, a naših boraca možete pronaći po najboljim mečevima diljem svijeta. Tako su proteklog tjedna aktivni bili Hrgović Milas, ali povratnik Mavrović. Pa evo, ja sam ono što sam rekao za Mavrovića, svi su pitali kako će to izgledati. Ja rekao, on će najbolje pokazati, čovjek je pokazao da je spreman za 6 rundi i u tim godinama spremit se za 6 rundi i ući samo u ring i odraditi na onoj razini, svaka čast, čestitam mu na tome i to je jedna pozitivna stvar za cijeli sport. Žao mi da recimo Milas nije dobio puno više pozornosti, njegov meč je po meni bio top 1, top glavni meč. Pored Hrgovića i Mavrovića mislim da je to on trebao biti u prvom planu, ali opet Hrgović ipak ima olimpijsku medalju pa su malo dali neku prednost, ali po meni Milas zaista pokazao pravu boksičku senzaciju, otvorio je cijelu scenu, pripremio zimu, mlađi naraštaj mogu dolaziti u dvorane i očekivati da budu sad poput Milasa, naravno i poput stare kvrge Željka Mavrovića, a tu je i Hrgović, naravno Alen Babić koji je silovitom pokazuje da želi biti prvak svega. Tako da evo, to je veliki, veliki plus za sve boksače i ljubitelje boksa. Velike pohvale usmjerene su prema boksačkom klubu Gladiator, koji je ponovno pokazao kako se to radi, a Tomo Kadić, idejni vođa, otkrio i detalje. Kako se radi, evo, znojimo se na otvorenom. Slažemo, radimo punom parom cijelo ljeto, ovdje smo bili praktički 16 sati dnevno, imali smo 2-3 treninga dnevno i radi se punom parom. Imali smo puno kampova, preko 50 djece prošlo sportske kampove. Prezadovoljan sam, mogu reći da je ovaj projekat cijeli uspio, zaživio je i nadam se da će zaživjeti još bolje uz podršku svih građana, ljubitelja sporta, grada i svih segmenata koji su tu bitni da bi mi opstali kao jedan mali klub, izrasli kao, da možemo biti neovisni, to je vrlo bitno. Da budemo neovisni, da nemamo poteškoće financija, da nemamo glavobolje, da nam bude struktura puno bolje organizirana, a to smo se pokazali u organizaciji natjecanja, e sad moramo još naći druge segmente da bi mogli to, kako bi rekao, ploditi na sportskim borilištima. Boks ide dalje, savez funkcionira bolje nego ikad. Klubovi su zadovoljni, a borci aktivni. Gdje ćeš bolje kad ovako jedna mala zemlja ima tako široku lepezu pravih boksača. Želje, pozdrav i čestitke. Veselimo se 12. mjesecu kada ćemo organizirati prvi turnir, znači memorijalni turnir hrvatskih branitelja Zdravko Žagar Žagi. Znači za sve hrvatske branitelje ćemo organizirati memorijalni turnir i ovo je zapravo bila priprema za naš tim da mi vidimo da li mi to možemo napraviti. Želimo da to bude dobro. Ovo će biti prva godina. Probat ćemo u boksačkom centru na Velesemu, to jest tamo je plan da se organizira u velebnom boksačkom centru. I želje, pozdrave, podržavajte nas, pratite nas, trenirajte gdje god da ste nalazili, gdje god da gledali, uvijek negdje nalazi se boksačka dvorana ili sportski centar, možete trenirati, baviti sportom. Sport, a pogotovo nogomet, je čudna stvar, posebna, možemo to tako reći, jer neke ljude ne mora sresti neko vrijeme, a onda kad se vidite, kao da je to bilo jučer. Ono što jedino nije dobro je da nas pomalo netko fali. Jedan od njih koji bi sada sigurno bio ovdje je dr. Hrvoje Stipić, koji ne bi propustio ovakvo druženje, ovakav hakl sa Markom Linarićem, sigurno najvećim našim nogometašem, najvećom desetkom uz Luku Modrića, ma hrpa je tu velikih igrača Strupara, Mujčina, Ferenčine, Poldrugača, Štroka, Brnasa, Petravića, da ih sada sve ne nabrajamo. Na 4. memorijalu Hrvoja Stipića opet se je bilo lijepo prisjetiti onih starih, dobrih vremena. Da, pa evo, prohujali su već 4 godine. Nažalost, kako nas je napustio naš dragi prijatelj, naš član, naš bivši golman, nogometnog kluba Šestine, s kojim smo postigli sve najljepše i najveće uspjehe našeg kluba. I na spomena tog divnog, ne samo člana našeg kluba, nego na divnog čovjeka, prijatelja i izuzetnog stručnjaka, kardiologa, nogometni klub Šestine svake godine povodom godišnjice njegove smrti organizira memorijalni turnir. Ovo je 4. po redu i evo, imali smo veliko zadovoljstvo da okupimo naše stare prijatelje malo nogometne. Evo, danas su došli dečki iz nogometnog, veterani nogometnog kluba Dinamo. Imamo još 2 utakmice iza toga i na taj način jednostavno obilježavamo sjećanja na tog divnog čovjeka. To je ono najmanje što mi možemo napraviti kao spomen, da evociramo sve lijepe, divne trenutke koje smo zajedno sa tim čovjekom proživjeli.
A pravi hakleri se skupljaju uvijek ovdje? Pa gledajte, mali nogomet, imamo puno malo nogometnih prijatelja i svi vole doći ovdje. Ja mislim da osjete tu našu ljubav i naš žar i taj entuzijazam koji još vlada kod nas na terenu. Jer evo, nažalost, s kim god pričaš po gradu, vrlo rijetko se mogu sabrati ljudi, a evo, kad se ovako pozove, pogotovo kad se sjetimo takvih divnih trenutaka za našeg prijatelja, onda ja mislim da nikome nije ništa teško, jer evo, danas smo se skupili tu generacije koje su već opasno u godinama, ali koje znaju i koje manje mogu, ali evo, imamo volje i nije nam, ja mislim, problem to odigrati. Znači, ovdje je parola igram dok sam živ. Jedino tako dalje, nema. To je ona jedina naša, da smo jači u srcu nego u moći, ali evo, ja mislim da bumo hodali, da bumo se ovakvi koturali po terenu i mislim da je krasno prije svega vidjeti ljude koje znaš i po 40-50 godina, da se na ovaj način ovako tu bar jednogodišnje skupimo i prohaklamo se. Evo, sad danas šest ekipa, bilo je nekad i više, ok, korona se malo vratila u rikverc, ali nastavit ćemo dalje. Pa da, apsolutno, gledajte, ovo je naš zavjet i mi smo rekli, naš Hrvoje je s nama u mislima, u našim srcima i dok god smo mi živi, on će biti s nama na ovaj način ovdje i mi ćemo se uvijek posvetiti, pa ako nas bude i dva haklat ćemo, ali za njega ćemo uvijek održavati ovaj memorijal, evo, dok god budemo tu mogli hodati i disati. Upravo to je prava poruka koju ne smijemo zaboraviti, a ja ću još dodati da mene traže po gradu svoju ekipu oldtimera. Čapu, Zebu, Čivraga, Edu Dervišća Uševića, Berija, Halu i Nevena koji su najglasniji poslije utakmice u onom poznatom trećem poluvremenu. Te Čiru koji je ove godine bio posebno rastrčan i lagan. Ne znamo točno zašto, ali eto, čovjek je uhvatio formu života. A sve je popratila pjesma Slavuja, brata našega, Buraza, Tvrtka Stipića, na još jednom nezaboravnom druženju kako samo šestine znaju pripremiti. Odigrane su neke od utakmica prve Hrvatske nogometne lige. U devetom kolu Hrvatski dragovoljac i Rijeka bez pobjednika 2-2. Šibenik je pobjedio Lokomotivu 2-1, a bodove su podijelili Slaven Belupo i Istra, bilo je 1-1. Startala je košarkaška Premier liga. Škrljevo je bilo bolje u Dubravi kod Furnira 91-83. Zadar je dobio Zabok 77-51. Cibona je bolja od Alkara 85-54. Gorica je spadala Šibenku 73-56, a Osijek Sonik Punta Miku 89-66. Rukometaši PPD Zagreba izgubili su meč prvog kola Lige prvaka od danskog Alborga 34-24. U drugom kolu Plinari gostuju kod Segeda. Nakon Done Vekić, Petre Martić i Tereze Mrdeže, na VTA turniru u Portorožu ispala je Ana Konjuh, koja je u drugom kolu izgubila od francuske tenisačice Kristine Mladenović 6-0-6-4. Hrvatski gimnastičari Filip Ude i Jana Đerek drugu godinu za redom ukupni su pobjednici Krođim lige. A rukometašice Podravka Vegete poražene su u drugom kolu skupine A Lige prvakinja na teškom gostovanju kod Ferencvaroša 33-27. Čin, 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 don, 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 čujte mali zvon. Producent režija kaže kad, još malo pa nestalo. Dovoljno za odjavu, dragi prijatelji. Sve iz emisije Sporta nedjeljom na jednom mjestu na portalu sportnedjeljom.hr, našim društvenim mrežama. Ako ste propustili ovo izdanje, a bilo je briljantno, vjerujem, mi smo se bar tako osjećali, a nekako dijelimo isti timba. Za tjedan dana, u isto vrijeme, na istom mjestu, sa naravno, evo, već zovu za nove teme, sačekajte ljudi, evo, samo da odjavimo i odmah idemo snimati. Za tjedan dana, u isto vrijeme, na istom mjestu, sportski pozdrav!